Ako gotovo nitko ili malo tko u Hrvatskoj vjeruje Hrvatskom pravosuđu, zašto bi mu vjerovao Ivica Todorić, koji te kako dobro zna kako funkcioniraju Hrvatski sudovi i čemu se sve povinuju suci? Zar mislite da to što Hrvatskom pravosuđu ne vjeruje Hrvatski građani ne znaju britanski suci koji odlučuju u izručenju Ivice Todorića? Znaju. Znaju kako Hrvatski suci postupaju prema moćnicima, ali i onima koji su izgubili moć. Znaju da su hrvatski suci i tekako važan dio korupcijske hobotnice. Znaju da dobar dio hrvatskih sudaca politika drži u malome džepu. Samo se naivci čude tomu što Ivica Todorić nije odmah izručen ili kako su to veliki pravosudni znalci pogrešno tumačili mjesecima što neće vjerojatno biti izručen ni za 60 dana. Novo saslušanje Todorića je zakazano za pet mjeseci s neizvjesnim rezultatom, ne baš. Izvjesnije je da Velika Britanija neće izručiti Todorića ili barem ne odmah ili barem ne za nekoliko godina. Zašto? Zato što je u čitavu aferu u pravu je Todorić, ali i Todorićevi hrvatski odvjetnici, Sloković i Prodanović, umješena i politika, i državna, a onda i korporacijska. Da, točno, riječ je o političkom ili i o političkom procesu u koji se upetljavaju, zna se, i Rusi, i Ameri, i to na najvišim razinama. Je li, na kukuruzu, Grabar Kitarović s Putinom razgovarala o Agrokoru? Je. Je li Putin na razgovor pozvao i šefa Sberbanke? Je. Agrokor je nastao i nestaje zahvaljujući politici. Njemu je politika pomagala onoliko koliko mu sada odmaže. Zna to Todorić, što ga naravno ne amnestira od krivice. Ali pobugu, ovdje se ne radi o pravdi, već o koristi, o podvolama, prijevarama, pljački. Hrvatska je znato i sudac koji će odlučivati u uzrečenju Todorića, država u kojoj caruje nepravda, u kojoj novinare štiti policija, a državni odvjetnik u najkorumpiranijoj zemlji u EU šeće bez ikakve zaštite jer njega štiti podzemlje. Godišnje se u Hrvatskoj ukradu deseci milijardi, a da za to nitko ne odgovara. Nije odgovarao ni Todorić jer je i sam gradio sustav bezakonja, sustav privilegija, sustav u kojemu je stranačka knjižica ujedno ne diploma, već doktorat, te najbolja preporuka za oslobađajuću presudu na sudu. Iznimke potvrđuju pravilo. Tko su u Hrvatskoj najveći domoljubi? Oni koji su najglasniji, oni koji besramno podupiru korupciju, oni koji zapošljavaju po babi i stričevima i stranačkoj pripadnosti. Jedan od tih velikih Hrvata, od kojih mi se ledi krv u žilama, je Milijan Brkić, koji svako malo pošalje poruku svima drugčijima da se isele, da nisu poželjni u Hrvatskoj u koju se on naravno doselio. Eto, taj i takav Brkić s visoka dijeli lekcije Todoriću pred kojim se još do jučer klanjao. I Brkić, poput Plenkovića, svakoga dana opali po nekoliko komentara. O čemu? O svemu. Pa kako onda ne bi i o Todorićevom pojavljivanju na Britanskom sudu na kojem je Todorić učinio ono što bi svaki taj veliki Hrvat učinio ne jednom nego sto puta. Što? Todorić je zatražio od Britanskog suda da ga ne izruči Hrvatskoj. A Brkić kao pravi Hrvat, veliki Hrvat kaže... Ovo je samo pokazatelj licemjerstva i kukavičluka Todorića. Da je iskren i domoljub, predao bi se, a ne bi se kao fol dragovoljno prijavio, pa odbio izručenje pod isprikom da se protiv njega vodi politički progon. Viditi folera. Pa po čemu je to Brkić domoljubniji od Todorića? Što to domoljubnog prema Hrvatskoj čini Brkić? I čime to Brkić mjeri domoljublje? Kojim metrom? Pa do jučer je taj isti HDZ bio bio sam tamo i slušao, dakle, i u vrijeme kada je Brkić bio dio vodstva tog HDZ-a, Todoriću jeo iz ruke. Branio Todorića kao najvećeg patriota koji domoljubno zapošljava stotine tisuća ljudi. Pročitajte što sve nisu o Todoriću nabajali hdz koliko su mu kadili. I sad će ti isti kaditelji koji su suodgovorni za ono što se događa u Agrokoru dijeliti lekcije o domoljublju. Tko ste vi, Brkiću, da izdajete certifikate o domoljublju u kojem u kojem mojoj malenkosti, kao i malenkostima većine hrvatskih građana, niste ni do gležnja. Poput stotina vaših kolega koji su vjerno služili svim gospodarima i uništavali Hrvatsku. A Hrvatska je, to čak ni Turbu Hrvat Brkić ne može zatajiti, devastiranija danas nego što je bila za vrijeme rata. Uvijek, ali baš uvijek, najveći hrvatski problemi bile su vlasti. Ovaj put, samo za Brkića, ponavljam riječi Brune Bušića. Svak nas je stoljećima krao i potkradao. A najteže će i najgore biti kad nas naši budu kralite prodavali svjetskim jebi vjetrima i makrolopovima. Navali će na nas kao velike ptice grabljivice. Tada će biti najveće i nerješivo pitanje kako nas tada spasiti od nas samih. I Brkić i Todorić su dio istog trenutno posvađanog društva, a tom društvu u Hrvatskoj nimalo ne sjedaju riječi pred novinarima nasmijanog Todorića. Imaćete me priliku još čuti. Još ću ja sve vas iznenaditi. Ćao ljudi. Ćao gazda.